Dobro jutro. Tako, ovo su druge olimpijske, sad će biti malo drugačije. Prve su bile u Tokiju gdje je bila još korona, pa je sad malo će biti vjerojatno drugačiji doživljaj. Što se tiče, jesmo spremni, mislim, pripremali se jesmo dobro, ali nikad dok ne krene taj meč, dok ne, ono, dok se ne vidi kako se igra, onda ću tek znati u kakvoj sam formi. Prvo se igra pojedinačni dio. Danas čekamo ždrijeb, ja sam 1-32 nositelja, znači igrat ću ratno prvo kolo sa nekim koji je slabije rangiran od mene. Tako da ništa, meč po meč, nadam se će biti više mečeva, borit ću se pa što bude, isto kao ekipa, daćemo naravno sve od sebe. Mislim da je nama u cilju pružiti naš najbolji stolni tenis, nismo favoriti jer postavili smo 9-16, igrat ćemo odmah prvi meč sa nekim koji je vjerojatno favorit u tom meču. Nama je cilj dati sve od sebe, pa mislim, ako damo svoje najbolje stolne tenise i izgubimo, mislim šta je tu, to je sport, mi ćemo probati dogurati što dalje. Jesu li vam poznati uvjeti koji vas čekaju u Parizu, kakva je dvorana i sve što? Pa jesu, znamo, znači tam, kod nas u stolnom tenisu ima različitih stolova, tako da mi smo se pripremali na tim stolovima, sad kad smo bili u Švedskoj na pripremama, to su, ima brži stolovi, sporiji stolovi, ovo su malo sporiji stolovi, pripremali smo se za njih. Mislim da će biti sve u redu što se tiče uvjeta, super su uvjeti. Tomislav, hvala lijepo, treko prije. Hvala.